Invalidi Domovinskog rata ne prihvaćaju nikakve razgovore sa srbijanskim ratnim veteranima sve dok Srbija ne prizna da je izvršila agresiju na Hrvatsku, poručio Josip Đakić. Projekt sanacija odlagališta neopasnog otpada Papuk u Vinkovcima predstavljen javnosti. Rezultat provedbe bit će potpuno nova zelena vizura s brojnim sadržajima. U spomen na sve poginule branitelje i mještane Nuštra kod spomen obilježja položeni vijenci. Na Nuštarskim ulicama održana atletska utrka učenika mjesne osnovne škole, sve zaokruženo svečanom sjednicom općinskog vijeća. U Dnevniku Vinkovačke televizije, poštovani gledatelji, dobra vam večer. I danas reakcije na ponudu srbijanskih veterana hrvatskim braniteljima o sastanku u Novom Sadu. Predsjednik HVIDRA Josip Đakić kaže Srbija nije priznala agresiju na Hrvatsku, nisu riješena brojna otvorena pitanja, dok se ne dobiju odgovori ratni vojni invalidi ne pristaju na razgovore. Isto su poručili i iz Udruge veterana Domovinskog rata 150. brigade HV-a. Više donosimo u pregledu vijesti dana. Invalidi Domovinskog rata ne prihvaćaju nikakve razgovore sa srbijanskim ratnim veteranima sve dok Srbija ne prizna da je izvršila agresiju na Hrvatsku i pokloni sa žrtvama, te dok se ne pronađu nestali, izjavio je predsjednik HVIDRA Josip Đakić. Naglasio je i da o tome sa srbijanskom stranom trebaju razgovarati službene hrvatske vlasti, a ne branitelji. Ne znam s kime je Klem to dogovarao, ne znam koga on zastupa i u čije ime govori. U ime 37 tisuća invalida Domovinskog rata koje ja zastupam, to sigurno ne stoji, rekao je Đakić. Priopćenjem za javnost oglasila se i Udruga veterana Domovinskog rata 150. brigade Hrvatske vojske, u kojem ističu kako ni u kojem obliku neće sudjelovati u bilo kakvim pregovorima s agresorom. U trenutku kada se u Srbiji slavi četništvo, a u dosadašnjem javnom istupanju nije jasno iskazano kajanje i isprika za agresiju, nije isplaćena ratna šteta Hrvatskoj, naknada logorašima i njihovim obiteljima, civilnim žrtvama, nisu otvoreni arhivi u kojima su podaci o ubijenima i nestalima, smatramo licemjernim da bilo tko iz naše populacije izvan institucija Republike Hrvatske pregovara s osobama koje su razarale i ubijale na teritoriju Hrvatske, a za obitelji poginulih suboraca takav razgovor s agresorima bio bi ravan veleizdaji, poručili su iz Udruge veterana 150. brigade HV-a. Predsjednik HDZ-a Andrej Plenković izrazio je uvjerenje da bi danas, a najkasnije sutra, trebali biti u poziciji reći da su s Mostom nezavisnih lista postigli dogovor o cjelokupnom paketu suradnje. Predsjednik HDZ-a novinarima je ispred središnjice stranke rekao kako su protekla tri tjedna vrlo temeljito razgovarali. Nakon današnjih razgovora mislim da ćemo svi biti u poziciji malo jasnije konstatirati do kojeg stupnja suradnje su došli HDZ i Most. Moj cilj ostaje da u ponedjeljak na konzultacijama kod predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović imam potrebnih 76 potpisa i da nakon toga krećemo u ono što je najbitnije, formiranje vlade do prve sjednice Sabora, naglasio je Plenković. A dok traju pregovori oko formiranja vlade, istražuju se političke preferencije za rujan i listopad. Prema redovitom mjesečnom istraživanju koje provodi agencija 2x1 komunikacije, HDZ je najpopularnija stranka. Potpora građana Mostu je stabilna, a popularnost opada SDP-u i Živom zidu. Na ljestvici stranačkih preferencija HDZ stoji na prvom mjestu s potporom 28,54% ispitanika. Kriza u SDP-u reflektira se i u potpori koju stranka uživa. Pala je ispod 20%, točnije na 19,67%. Most bilježi vrlo dobar rezultat s potporom od 10,16%, te nakon izbora potvrđuje da je treća stranka po snazi u Hrvatskoj. Živi zid, s druge strane, iz mjeseca u mjesec bilježi pad popularnosti i više nije treća stranka, nego četvrto mjesto i potporu od 1,4% dijeli s regionalnim IDS-om. Petu stranku HNS podubira 1,29% ispitanih građana Hrvatske.
Andrej Plenković zamijenio je predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović na popisu političara s najboljom percepcijom. Plenković je najveći pozitivac za 24,64% ispitanika, a predsjednica stoji na drugom mjestu sa 14,05%. Zlatko Hasanbegović ovog je mjeseca treći najpopularniji političar u Hrvatskoj sa 7,02% potpore i time je potvrđen kao političar s već standardnom potporom u javnosti. Na četvrtom mjestu je predsjednik SDP-a u odlasku Zoran Milanović s 4,5%, a njegov stranački kolega i pretendent na dužnost predsjednika SDP-a Tonino Picula peti s potporom od 3%. Među negativno doživljavanim političarima i dalje je na čelu Zoran Milanović, kojeg 24% ispitanika smatra najnegativnijim. Promjena se dogodila i na ovome popisu, pa je tako Milorad Pupovac dospio na drugo mjesto s 8%. Slijede Božo Petrov i Zlatko Hasanbegović, svaki s nešto više od 6% negativnih ocjena, te Andrej Plenković s 3%. Istraživanje je provedeno telefonom na 925 građana Hrvatske uz mogućnost pogreške plus minus 3,2%. U okviru aktivnosti projekta sanacije odlagališta neopasnog otpada Papuk u Vinkovcima održana je javna prezentacija ovog vrijednog projekta kako bi se građani upoznali s planiranim rezultatima njegove realizacije. Podsjetimo, riječ je o 6 milijuna eura vrijednom projektu koji je u cijelosti financiran bespovratnim sredstvima i to u 85%-tnom iznosu sredstvima iz kohezijskog fonda, a ostatak nacionalnim sredstvima Republike Hrvatske iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Najvrijedniji županijski projekt usmjeren na sanaciju otpada i zaštitu okoliša, čiji je nositelj grad Vinkovci, predstavljen je i javnosti. Projekt je ostvario, znači, sredstva koja su iznosila gotovo 46 milijuna kuna, 85% sredstava iz Europskog fonda, to jest iz strukturnih fondova, a ostatak iz Fonda za zaštitu okoliša. U implementaciji tih projekata su propisana stroga pravila od strane Europske unije kojih se svi sudionici na ovom projektu moraju pridržavati. No nakon realizacije projekta, staro odlagalište otpada u istočnom dijelu grada dobit će potpuno novu ozelenjenu vizuru s brojnim sadržajima koji će se u budućnosti nadograđivati. Možemo raditi, dopunjavati te sadržaje košarkom, prostorom za igralište za košarku, igralište za rukomet, mali nogomet, bočalište i ostali sadržaj koji su bili sadržani u prvom projektu, tako da imamo osiguran prostor, imamo zapravo i projekte te ćemo moći nastaviti dalje upotpunjavati ovu našu lokaciju. Sanacijom odlagališta Papuku u Vinkovcima će ove godine biti sanirana sva evidentirana neuređena odlagališta otpada. Jedan od popratnih rezultata ovog projekta zasigurno će biti i dobra praksa i iskustvo za buduće kandidiranje ovakvih velikih i zahtjevnih projekata. Sigurno da kao Vinkovčanima me jako veseli što ćemo je pretvoriti, pa rekao bi, jedno ruglo grada, opasno za zdravlje, u jednu zdravu zonu, u jednu zonu sa puno sadržaja koji će sigurno doprinijeti tome da Vinkovci izgledaju i puno ljepše i puno zdravije. Ovo je jedan dobar put i jedna dobra škola za budućnost, gdje se vidimo kao grad u puno više ovakvih projekata koji će donositi sredstva i unapređivati naš život u Vinkovcima. Nakon održane prezentacije, sudionici su posjetili odlagalište Papuk kako bi vidjeli radove na terenu, ali i na licu mjesta čuli kako će ovaj dio grada izgledati u skoroj budućnosti. Ovim projektom dobivamo 122.909 metara kvadratnih nove, zelene, uređene površine, a to znači da će ta uređena zelena površina imati 4 km različitih šetnica, staza, biciklističkih, pješačkih, da će imati visoko zelenilo, da će imati nisko zelenilo i da će biti zatravljen. Projekt sanacije, koji je vođen pod motom Papuk pluća Vinkovaca, bit će prema planovima realiziran do sredine studenog ove godine.
Dani općine i obrane Nuštar započeli su obilježavanjem okupacije Marinaca 1. listopada. 2. listopada obilježena je okupacija Cerića, a 5. listopada značajan je po najžešćem neprijateljskom napadu na mjesto, kao i po velikoj pobjedi nuštarskih branitelja. U spomen na sve poginule branitelje i mještane Nuštra danas su kod spomen obilježja položeni vijenci. Na nuštarskim ulicama održana je atletska utrka učenika osnovne škole Zrinskih, a sve je zaokruženo svečanom sjednicom općinskog vijeća. Bila je to prigoda za prisjećanje na dane ponosa i slave, dane u kojima je agresor slomio zube na Nuštru i njegovim braniteljima. 2,5 desetljeća kasnije, Nuštar je mjesto ugodnog življenja, infrastrukturno posve sređen. Ja sa sigurnošću mogu reći da je Nuštar, zahvaljujući hrvatskoj vladi, odnosno mojim prethodnicima u općini, jedno od najljepših naselja u Vukovarsko-srijemskoj županiji. A bit će još ljepše kad se zgotovi projekt obnove glasovitog Nuštarskog dvorca. Priča je u povojima, posao opsežan, projektna dokumentacija, konzervatorski studij. Sve to i prilično je skupo. Primjerice, projektna dokumentacija za sanaciju krovišta stoji 400.000 eura. No, postoje EU fondovi. U Nuštru projekte dobro pišu. Nesumnjivo je da će priča uskoro biti uspješno privedena kraju. Dvorac bi bio više namjenski. I gledamo da to bude samo održivo, znači da općina ima što manje utjecaja u tome. To bi bilo, bazirali bi se na lovni turizam, odnosno u suradnji sa Vinkovačkim gradskim muzejom, pokušati napraviti neku kongresni centar, dvoranu. Najvažniji je to projekt, ali ne jedini zacrtan u planovima općine Nuštar, koju osim istoimenog naselja sačinjavaju još Cerić i Marinci. Kontinuirano se radi na tome da bude ugodno mjesto za življenje i da bude svim žiteljima općine Nuštar ovdje ugodno živjeti. Mi kao vijeće i kao općina se trudimo pomoći i obiteljima da lakše nose ovaj teret današnjice. Znatan dio sredstava iz 12 milijuna kuna teškog općinskog proračuna izdvaja se za socijalne programe u kojima su osobito zaštićeni najmlađi. Sufinanciraju se školski udžbenici, ali i prijevoz učenika. Ulaganje u mlade osobito je važno kako bi se spriječilo njihovo iseljavanje s područja općine na kojem trenutno živi oko 5000 stanovnika. Nuštar sam po sebi ima 3000 stanovnika, ali kažem vam da tendencija je toga da mladi odlaze i eventualno sad se računa, mislim da je oko 160 kuća na prodaji, to vam dovoljno govori o čem se radi. Dakako da je i taj problem provučen kroz svečanu sjednicu općinskog vijeća na kojoj su dodijeljena javna priznanja zaslužnim udrugama i pojedincima općine Nuštar. Jedno je pripalo i Ceričkom aeroklubu Fenix koji okuplja 35 članova. Ovih aktivnih mladih ima 23, znači osnovna srednja škola. Jel? Priznanje kao poticaj, sigurno? Pa naravno, poticaj i dokaz da smo radili super i poticaj mladima i budućim članovima, odnosno zainteresiranima za ovu vrstu sporta. Jel? Osim Feniksa, posebna priznanja uručena su još ženskoj ekipi mladeži DVD-a Nuštar. Pojedinačna pak pripala su Boži Paviću te osnovnoškolcima Ivanu Janjiću, Filipu Runjajiću i Matiji Vrselji. U okviru bogatog programa obilježavanja dana na koje su Nuštarci osobito ponosni, kod spomen obilježja položeni su vijenci za sve poginule mještane Nuštra, na čijim su ulicama učenici osnovne škole Zrinskih upriličili utrku koje je najvažnije bilo sudjelovati. A važno je bilo sudjelovati i na današnjem druženju vukovarskog gradonačelnika s najmlađim sugrađanima. U gradskoj vijećnici tako su se našla djeca vukovarskih vrtića, društva Naša djeca te osnovnoškolci. Bila je to idealna prilika zatražiti konkretne odgovore na pitanja o primjerice otvaranju gradskih bazena ili uređenja opasnih prometnica i zapuštenih staza u blizini škola. Osim toga, najmlađi stanovnici Vukovara su recitirali, plesali, a naposljetku se i fotografirali s prvim čovjekom grada koji je, prema svemu sudeći, među nazočnima imao žestoku konkurenciju. Oni su najiskreniji i zato nemate prepreke koja će ih spriječiti da ne postave zacrtano pitanje. Bilo je pripremljenih svakojakih upita, škakljivih dakako. Kako je na poslu, kako se voziti u limuzini i šta radi kod kuće. Meni baka je rekla da pitam gradonačelnika kad će se otvoriti bazen u dio na živi. Kako ti se sviđa živjeti u gradu Vukovaru? Super. Što je najljepše? Ne znam.
Sva ova djeca stigla su u Vukovarsku gradsku upravu i to u povodu obilježavanja dječjeg tjedna. U tjednu kad je sve podređeno njima, koriste maksimalnu priliku za postaviti pitanja gradonačelniku. Zanima me kada će obnoviti ulicu ispred naše škole Josipa Matoša. I drugo pitanje? Kada će se otvoriti bazeni u Vukovaru? Iako su prema prvotnim najavama bazeni trebali biti otvoreni prošlog mjeseca, Penava je otvorenje sada čvrsto obećao i za nove godine. Učenike je još zanimalo postoji li mogućnost prebacivanja ingerencije sa županije na grad Vukovar, pa da grad na koncu bude osnivač škola, jer bi prema njihovu mišljenju više računa vodio njima. Bilo je i pitanja o zaštiti učenika Antuna Bauera, s obzirom da se škola nalazi na vrlo prometnoj državnoj prometnici, kao i o hitnoj sanaciji škole Nikole Andrića, koja se nalazi u derutnom stanju. Najsigurniji sam kad za nešto što je pod našom ingerencijom da će biti i odrađeno, tako da za sve ono što nam je u dosegu, što nam je moguće zakonski prebaciti na odgovornost grada Vukovaru, ja sam prvi za to da to prebacimo na grad Vukovar, jer onda je lakše i nama komunicirati ako treba sve odgovorne u ministarstvima. Kad smo to mi sami, onda je naravno lakše i komunicirati sa građanima, ali znamo u kojoj fazi predmet ili projekat, što se događa, može biti sutra ili može biti tek za 10 godina. Iz grada su i ovom prigodom nabrojali samo neke od niza mjera kojima potpomažu svoje sugrađane. Udžbenici, bilježnice, stipendije samo su neke od njih. Ovdje je bilo vrlo živo, veselo, pravo dječje ozračje. Sasvim drugačiji događaj za jednu gradsku vijećnicu u kojoj se prepire i donose važne odluke. Ovom prigodom mislilo se i na učitelje koji danas obilježavaju Međunarodni dan učitelja. Čestitka djece uz pjesmu i ples nije izostala. Pjesme i plesa nije bilo u zdravstvenoj školi Andrije Štampara u Vinkovcima, no čestitki zasigurno jeste. Prigodom Svjetskog dana učitelja škola provodi zanimljivu projektnu aktivnost pod nazivom Na jedan dan, u kojoj su učenici zamijenili mjesto s učiteljima. Inače, Svjetski dan učitelja obilježava se u više od 100 zemalja svijeta, a proglasio ga je UNESCO 1994. godine u spomen na značajan događaj iz 1966. godine kada je potpisana preporuka o statusu učitelja. Projektna aktivnost Na jedan dan nije novitet za zdravstvenu i veterinarsku školu doktora Andrije Štampara, u čiji je plan i program uvrštena već treću godinu zaredom. Međutim, ne u ovakvom kontekstu kada je danas na ovaj dan učitelja obuhvaćena cjelokupna nastavna, odnosno nastavni proces, na način da su učenici zamijenili profesore, predavače koji imaju raspored sati po planiranom rasporedu. Učenici ove Vinkovačke srednje škole tako su na jedan dan preuzeli plan, program i obveze predmetnog predavača i, ovisno o tome što je planirano, odradili su nastavni sat. Kaj se kaže jednina? Malo je zahtjevno, ali super je osjećaj. To mi je odvijek bila i želja da jednom bar probam. Kako je to? Meni je super. Vinkovački srednjoškolci odgovorno i nadasve ozbiljno pristupili su ovoj projektnoj aktivnosti kojom se želi naglasiti ne samo skrb za razvoj učeničkih postignuća, koja su u korelaciji s nastavničkim umijećima prenošenja znanja i uvažavanja svakog učenika ponaosob u skladu s karakteristikama osobnosti učenika, nego i zahtjevna uloga učitelja i nastavnika koji su se ovom zgodom preselili u školske klupe. Pa meni je lakše biti tamo, ali mislim da je njima lakše sjediti u klupi i slušati. Samo danas su još dobri jer imaju solidarnosti prema svom kolegi, tako da to poštujem, ali kad ja tamo stojim nije baš ovako mirna situacija. Ova projektna aktivnost simbolična je potpora nastavnicima u obavljanju veoma odgovorne zadaće te naglašavanje važnosti njihove profesije i obrazovanja čiji su oni nositelji. Podizanjem zastave u Vukovaru je počeo 18. festival komorne glazbe. Prva večer protekla je u znaku opernih arija koje je izvela poznata sopranistica Marija Kuhar-Šoša uz klavirsku pratnju svoga supruga Marija Šoše. Organizatori festivala komorne glazbe su Gradski muzej i Hrvatski dom. Ulaz na sve koncerte je besplatan.
Ovim činom otvoren je Vukovarski festival komorne glazbe, ali je potvrđena njegova punoljetnost. Rođen je 1999. godine, kada su njegovi utemeljitelji Gradski muzej Vukovar, Grad Vukovar, Vukovarsko-srijemska županija, Hrvatska paneuropska unija i Hrvatsko društvo glazbenih umjetnika odlučili da zaživi u gradu heroja. Prvu večer 18. festivala otvorili su bračni par Šoša. Evo, uspjela sam dobiti našu veliku, veliku primadonu Mariju Kuhar Šoša, koju je zaista teško dobiti zahvaljujući njenim ogromnim angažmanima u operama, ali evo, imamo je večeras. Mislim da vrijeme za Vukovar jedan umjetnik uvijek mora imati. Ne samo za Vukovar, nego za sve naše ostale gradove koji nisu, da kažem tako, blizu možda tim kulturnim mekama gdje se više kulture odvija. Tako da jako sam ponosna da sam tu, jako smo sretni ja i suprug koji me večeras prati, da smo dio ovog festivala. Uz poznatu umjetnicu, umjetnička ravnateljica na festival je pozvala i druge umjetnike koji će ga obogatiti svojim nastupom. Sljedeći dan imamo također Jakšu Zlatara i violinistu Volođu Balžalorskog iz Slovenije. Nije preteško ako počnemo na vrijeme, sve se na koncu nekako i složi. A program je složen na način da je svaka od četiri večeri jedna glazbena priča za sebe. I po autorima same glazbe, ali isto tako instrumentima i naravno izvođačima. Posebno mjesto posvećeno je mladim glazbenicima. Predstavit će se polaznici glazbenih škola iz Osijeka, Vinkovaca i Vukovara. A zapravo evo, ta glazbena mladež je i budućnost ovog festivala. Koji je za sve one koji su zagovornici klasičnog glazbenog izričaja besplatan. Dnevnik je gotov. Ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju. U 20 sati na programu je prva ovo sezonska emisija Život piše priče, a u 21 sat pogledajte emisiju koja progovara o braniteljskoj populaciji, Domovnicu. Hvala vam za pozornost. Doviđenja.